Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, želimo vam dobar dan. Naša današnja emisija najvećim dijelom posvećena je školstvu u Zagrebačkoj županiji. Mato Čičak u prvom krugu izabran je ponovo za načelnika općine Rugvica. Mato Čičak osvojio je novi mandat načelnika općine Rugvica. Na izbore je od 7133 birača izašlo njih 3198 ili 44,83% uz 76 nevažećih listića. Mato Čičak osvojio je 69,13% glasova. Drugi kandidat Željko Vojković iz koalicije HSS SDP osvojio je 16,69% glasova, a Ruža Miletić iz Domovinskog pokreta 11,25%. HDZ će imati većinu u općinskom vijeću jer je lista koju predvodi Mato Čičak osvojila 62,92% glasova, koalicija HSS SDP 17,95%, a Domovinski pokret 13,68%. Nezavisna lista Stjepana Kožića u Rugvici je osvojila 5,43%. Nakon izbora Mato Čičak u programu Zabavnog radija zahvalio se svima koji su izašli na izbore i izabrali ga za novi mandat načelnika općine. Pa evo, puno smo radili, ja bi se prije svega zahvalio svim mojim dragim Rugvičanima i Rugvičankama koji su ukazali povjerenje na sve ono što radimo proteklih 6 godina. Mogu samo najaviti da ćemo se zalagati još više na dobrobit naše Rugvice, na dobrobit Zagrebačke županije. Jedno veliko hvala još jedanput, stvarno osjećaj je prekrasan kad čovjek dobije 70% svojih stanovnika i presretan sam jer smo evo i pomladili općinsko vijeće, imat ćemo 9 od 13 vijećnika, moćemo i dalje raditi stvarno evo na dobrobit svih tih ljudi. Jedno veliko hvala cijeloj Rugvici. Pri tome je naglasio da će svi projekti o kojima se govorilo u predizbornoj kampanji biti i realizirani. A ono što mogu obećati da ništa nismo pričali prazne priče, da svi ovi projekti idu dalje, da će se nastaviti. Evo, nadamo se da će ova kiša stati, da možemo nastaviti sve ovo što smo započeli raditi u proteklih mjesec i pol dana. Jedva čekam evo da vrtić ide na tehnički pregled, da ova igrališta budu gotova, da zona dobije nekakvu novu vizuru. Evo, stvarno još jedanput svim mojim Rugvičankama i Rugvičanima veliko hvala. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić u Rugvici je posjetio osnovnu školu i dječji vrtić u izgradnji. Župan Stjepan Kožić obišao je općinu Rugvica. Prvo je posjetio osnovnu školu Rugvica, gdje je razgledao spojni hodnik kojim je povezana školska sportska dvorana i školska zgrada, radove koje je financirala Zagrebačka županija. Ovo je kao mala i manja investicija, spojni hodnik između škole i športske dvorane, nešto što je i standard, ali nešto što je bio i zahtjev roditelja, tako da djeca nakon tjelesnog odgoja ne idu kroz vanjski prostor, posebno u zimskom periodu, i da ih čuvamo zdravstveno, ali na neki način štitimo da kvaliteta tjelesnog odgoja se onda događa na jednoj višoj razini. Ukupna je investicija 2 milijuna i nešto tisuća kuna. Mislim da je to dobra investicija, ali ja moram reći da u općini Rugvica kroz mandat od kad moj mandat župana traje u Zagrebačkoj županiji jako puno uloženo sredstava ovdje u osnovno školstvo, oko 40 milijuna kuna. Jasno, to je najviše bilo za izgradnju škole i izgradnju športske dvorane, ali i mi i dalje kroz godine ulažemo kroz nabavu određene opreme. Drago mi je što smo sa županom Kožićem u obilasku svega onoga što županija ulaže u našu općinu, a toga je puno. Ovaj spoj dvorane i škole bio je veliki zahtjev naših roditelja, ali u zimskim mjesecima bio je veliki problem nakon tjelesnog odgoja.
da ta djeca moraju ovaj dio proći po hladnome i evo uz pomoć Zagrebačke županije koja je izdvojila nešto manje od 1 milijun kuna uspjeli smo realizirati ovaj cijeli proces. Moram se zahvaliti posebno našem županu Stjepanu Kožiću koji posebno u ovom dijelu ulaganja u mlade, u školstvo izdvaja velike napore u zadnjih dosta godina. To se vidi i u općini Rugvica, ali vidi se i u svim drugim jedinicama lokalne samouprave, grade se škole i dvorane, što slučaj nije u cijeloj Republici Hrvatskoj. Mislim da smo tu jedni od najuspješnijih. Župan je podsjetio da Zagrebačka županija trenutno ima oko 140 milijuna investicija u škole i dvorane. Što znači značajni dio nove izgradnje, rekonstrukcije, dogradnje, što znači da u odnosu na druge županije najviše ulažemo u ove kapitalne investicije i otkad sam opet župan preko 60 objekata, što škola, što dvorana je izgrađeno. Činit ćemo to i u budućem vremenu jer ono što bi trebalo se dogoditi, a to je, kažu zadnje, ministar Fuchs, cjelodnevna nastava, a da bi se to moglo osigurati treba će izgraditi još podosta kvadrata u mnogim sredinama Zagrebačke županije, ali i u Republici Hrvatskoj u cjelini. I pritome je najavio novu investiciju u Rugvičku školu vrijednu preko 4 milijuna kuna. Pored ovog toplog hodnika planiramo iduće godine, to je obnova ili rekonstrukcija tavana, ali određeni dio zaštite od požara koje je također bitno učiniti. Ta investicija je planirana ili prema nekim troškovnicima koje imamo je negdje oko 4 milijuna i 400 tisuća kuna. Donošenjem proračuna za iduću godinu bi osigurali ta sredstva i nadam se idućoj godini i to realizirano. Na čemu je posebno zahvalio ravnatelj osnovne škole Robert Munđer. Drago mi je da smo danas ovdje u Rugvici, zahvaljujem se na obilasku ovog objekta i na kraju ovih radova županu, pročelniku Zagrebačke županije, našem načelniku, saborskom zastupniku. Ovo je kraj prve faze radova koju su naši roditelji dugo i učenici očekivali i puno znači za našu školu. U vrlo skorom vremenu je na redu i druga faza radova, dakle i potkrolje, također u suradnji sa našim osnivačem Zagrebačkom županijom. A sa tim potkroljem škola dobiva nove 4 učionice, dakle i sasvim druge uvjete, informatičku učionicu u prvom redu, veću knjižnicu i tako, znači neke stvari koje ćemo podići na sasvim jednu drugu razinu. Župan je uputio komplimente za ubrzani razvoj Rugvice načelniku Mati Čičku. Zahvaljujem i načelniku na trudu što čini niz zahvata kako bi privukao investitore bilo iz zemlje, bilo iz svijeta, time stvorio nova radna mjesta i mislim da, ja kažem za županiju da je primjer svima, tako je i općina Rugvica primjer drugima u realizaciji niz projekata na svojoj općini. Mi smo i u tome pomagali sad negdje 2 milijuna kuna u poduzetničke zone, ali ono što također želim reći to je da Zagrebačka županija ima izvrsnu suradnju sa našim općinama i gradovima. I ove godine smo bespovratne pomoći njima, a baš svima, znači svim općinama i gradovima dodijelili 22 milijuna kuna, od toga je i Rugvici oko točno 1.100.000 kuna. A načelnik Čičak potvrdio da su mnogi od projekata sufinancirani sredstvima Zagrebačke županije. Mi smo kroz dosta projekata dobili sredstva i ove godine za bespovratnih sredstava za ulaganje u društvene domove, u zonu koju je župan spomenuo, koja se gradi 13 i nešto milijuna kuna vrijedno. Dobili smo veliku pomoć Zagrebačke županije. Ja sam uvjeren da će to i svi stanovnici općine Rugvica prepoznati, ali i stanovnici Zagrebačke županije, jer mogu reći, imam i tu čast da sam u zadnjih godinu i nešto dana direktno imao suradnju sa županom Stjepanom Kožićem kao predsjednik skupštine i uvjeren sam i uvjerio sam se sam da čovjek razmišlja kako osnažiti
pojačati život i ostaviti ljude, pogotovo ovim ruralnim krajevima. Na kraju posjete župan Kožić sa suradnicima obišao je i gradilište dječjeg vrtića u Jalševcu Nardskom, investicije vrijedne 12,5 milijuna kuna. To smo dobili preko Vlade Republike Hrvatske uz mjeru 741, 7,5 milijuna kuna iz Europe, 1,5 milijuna kuna iz Vlade prije koju godinu i evo jučer je bila baš u Rugvici dodjela sredstava za vrtiće i tu smo dobili 900.000 kuna i evo još jedna zahvala i Državnom uredu za demografiju, ali i našem premijeru gospodinu Plenkoviću koji razmišlja i sav svoj napor je usmjerio evo zadnjih nekoliko godina baš u mlade, u demografiju. 100 vrtića se gradi, 7 u Zagrebačkoj županiji, upravo iz te mjere 741. Preko 104 ugovora se dijele i 33 milijuna kuna evo kroz idućih tjedan dana bit će podijeljena i to je jedna velika pomoć svim našim jedinicama lokalne samouprave. Ono što me veseli da smo osnovali ustanovu naše općine Rugvica, ustanovu dječjeg vrtića. Uvjereni smo da ćemo sve uspjeti završiti do 1.9. kada ja sam uvjeren da ćemo sa državnom tajnicom za demografiju gospođom Josić i ja i župan otvoriti taj vrtić za sve naše mališane kojih će unutra biti preko 150. Evo, još jednom čestitke načelniku za sve ono što čini u ovoj općini, za boljitak svojih žitelja, a time je onda boljitak ukupno Zagrebačke županije. Bilo je to sve iz općine Rugvica u panorami Zagrebačke županije.